Da vas sad pitam, sigurno biste znali nabrojati barem 3 vjetra, na primjer bura, jugo ili maestral. Isto tako mogu vas pitati, a što znate o svakom od njih? Kakva je njihova priroda ili kakva fizika stoji iza toga? No ja vam želim odgovoriti na jedno puno važnije pitanje. Odgovoriti vam na to što je to zapravo vjetar. Pa hajmo se nakratko vratiti u osnovnu školu kada smo se prvi put sreli sa onim pojmovima o sili teži i tlaku. Pa evo da vas podsjetim. Dakle, sila teža je nekakva masa puta ono malo g, ubrzanje. Ako toj sili damo nekakvu površinu na koju ona može djelovati, upravo smo definirali tlak. Dakle, tlak je sila koja djeluje na površinu. Znači da atmosferski tlak mora biti ista stvar. Pa jedan od zgodnih načina kako bismo ga izračunali je sljedeći. Zamislite nekakvu površinu od 1 metra kvadratnog na kojem stoji stupac zraka koji se proteže skroz do vrha atmosfere. Da bismo izračunali koliki je tu tlak, trebamo znati silu, a sve što nam treba za silu je ona masa. A gdje je masa zraka? Masa zraka nalazi se u svim onim sitnim česticama koje se trenutno nalaze u našem stupcu. I mi trebamo prebrojati sve te čestice, zbrojiti njihove mase i dobili smo ukupnu masu našeg stupca. Jednom kada to sve izračunamo u nekakvim normalnim vremenskim uvjetima, dobit ćemo tlak od 1013 hektopaskala. No mi dobro znamo da taj tlak iz vremenskih prognoza može biti puno manji, a isto tako može biti i viši. Ako je tlak viši, to samo znači da je masa ovog stupca zraka veća. Ali ako je masa veća, to znači da ima i više čestica. S druge strane, ako je tlak niži i masa je manja, pa imamo manje čestica. Ako sam ja na početku stavio pregradu između ta dva stupca, a sada ju pomaknu, u tom trenutku ja sam poslao poruku ovim česticama. Ej društvo, ovdje tu vas ima puno manje. One kažu, ma da, pa idemo onda tamo. Sad, postoji razni fizikalni načini kako bi se to moglo objasniti, ali meni je najdraži ovako jedan primjer iz života. Dakle, vi ulazite u čekaonicu, tamo sjedi jedna osoba na velikoj klupi, vi ćete vrlo vjerojatno sjesti skroz na drugu stranu, pa sljedeća osoba će sjesti u sredinu i tako ćete popunjavati klupu, pritom pazeći da na njoj bude što bolja ravnoteža. U prirodi je uvijek tako. Čestice žele postići što bolju ravnotežu je moguće. Pa, umjesto one pregrade mogli smo stati i mi između ta dva stupca. Tada bismo mi smetali tim česticama. One bi zapinjale za nas, sudarale se u naše lice ili kosu. I tu pojavu sudaranja čestica u naše tijelo nazivamo vjetar. Tako da sljedeći put kad budete hodali ulicom i osjetite da vam vjetar puše u lice, budite sigurni da tamo negdje ispred vas stoji stupac sa više čestica nego što je onom iza vas. Hvala.